Dobra večer svima, molim još jedan feedback, da li se i sada čujemo. Meni pokazuje sve normalno, sve u redu. Evo ga, sve pet, znači može vožnja početi. Odlično, evo, uključili smo snimanje, tako da će biti na YouTube-u. Moje ime je Balint i večeras, kao i svaki ponedjeljak, sada ljeti i četvrtkom, držimo webinare, ima nas nekolicina koji to održavamo da ne budem ja previše dosadan i nadam se da ćete dobiti korisne informacije večeras. I oni koji ste već investirali u našu poslovnu mogućnost, a naravno trudit ćemo se dati sve najvažnije informacije i onima koji možda već raz prvi puta slušaju. Ako ima i takvih, molim vas tu lijevo u lijevom kutu dolje, upišite, javite se tako da znamo da ima i takvih. A vidim da ima oni koji povremeno uhvate vremena i drago mi je jer naravno nikome nije obavezno da svaki puta sluša, ali nije na odmet, uvijek ima neki novi informacija. I Atila i Kristijan su odlični predavači, svako se trudi na svoj način i mislim da imamo jednu sjajnu ekipu koja održava i daje svima nama pozitivne informacije i sve ono što se događa u Skyway. Na početku, odmah da rezimiramo što je Skyway, kako funkcionira, zašto smo mi tu, zašto slušamo ovakve webinare. Skyway je jedan odličan inovativni tehnološki projekt koji se gradi na transportu, izgradnja pametnih gradova, rješenje problema zagušenosti morskih luka, zatim jedan novi projekt koji će biti jednoga dana, danas ga možemo samo spomenuti, je projekt odvoza roba i povezivanje satelita sa zemljom, što je gospodin Junicki, naš prvi čovjek ove kompanije, napravio projekt i zato ja vjerujem da će se za desetak 15 godina i o tome malo više raditi. Ono sa čime Skyway sada počinje, to je rješavanje problema u gradovima, problema gužvi. Vi znate da na asfaltu na željeznici danas je jednostavno svaki pogotovo u gradu svaki kvadratni metar je za nešto se već koristi i jako je teško naći mjesta za bilo kakvu izgradnju a opet kad pogledamo gradovi su izuzetno jako zagušeni kako mi ulogu u svemu tome imamo Prvo, kompanija je inovativna i ide sve na ekološku znači, i proizvodnju i izgradnju. Sva ova vozila se pokreću električnom energijom i zato imaju slogan Radi Skyway, spasi planetu. Znači, mislimo na buduća pokoljenja, na našu djecu, unuke, kojima trebamo ostaviti čisti zrak i čistu okolinu. Upravo zato je SkyWay danas predstavljen na taj način da predstavlja jedan novi koncept, novu vrstu izgradnje, potpuno sve inovativno i najmodernije i od materijala i od tehnologije koja se koristi i zasada SkyWay nema konkurencije. Dakle, ova vrsta tehnologija možda ovako vizualno sliči na neki moderni tramvaj ili šinobus, ili na, na nešto što, što ste možda već negdje vidjeli, ali to je jedna potpuno nova moderna željeznica koja služi za transport ljudi i robe, ali ovaka tehnologija pomalo liči i na žičaru, ali je tehnologija sasvim drugačija, i nema nikakve veze sa e, žičarom. I iz tog razloga, mi smatramo da je investicija u jedan takav projekt vrlo razumna. Naravno kao i svaka investicija nosi jedan određeni rizik. Ali o tom riziku ćemo malo još i govoriti. E, sva, kompletna ideja je nastala prije 40 godina da bi 2014 jedna ekipa na čelu sa inženjerom Junickim, njega ćemo isto predstaviti, pokrenula jedan takav projekt, osnovali su jednu kompaniju, osnovali su dva holdinga, izdali su dionice koje će jednog dana kotirati na burzi, nadamo se vrlo skoro, a najvažnije od svega toga da smo mi kao mali investitori, ulagači sudjelujemo u tom projektu. Tvrtka se odlučila osnovati tri kompanije koje će raditi reklamu i prodaju za korporaciju, a mi smo u jednoj, zove se Skyway Capital, koja nije profitabilna tvrtka, dakle ona je samo za organizaciju i prodaju. I za održavanje e, reda i održavanje, baš tako, da sve funkcionira, jer ja svakodnevno komuniciram sa tvrtkom i rješavamo svakodnevne probleme. E, neki su vrlo jednostavni, riješimo ih za možda nekoliko rečenica, a ne, za neke moramo čekati nekoliko dana, ali u, u biti su svi rješivi. I tako... E, Skyway Capital, mi smo članovi Skyway Capitala, a sve ukupno u Skywayu ima oko 300 tisuća malih investitora, ima naravno i onih većih i sudjelujemo u ovome projektu. Ovo je način prikupljanja investicije, zove se crowdfunding, tako da svaka osoba može već teoretski sa 15 dolara kupiti sebi dionice, i kada kompanija izađe van na vanjsku burzu, London i e, Tokio, tada ćete moći ili prodati dionice, ili ostaviti za sebe, a vrijednost dionica mi se nadamo da će, kako kompanija bude se širila, gradila što više ovakvih e, dionica širom e, svijeta. I što više zgrada, što više pametnih gradova, luka, smatramo da će dionice ići prema gore, a nisam rekao na prvi dan na burzi bit će 1 dolar. Što se tiče novih informacija, znam da uvijek svi sa nestrpljenjem to očekujete, ali htio sam evo u kratko, u nekoliko rečenica, onima koji nas rijetko slušaju ili na koji nas još nisu slušali, dati neke najosnovnije informacije. Naravno, sa jedan sat webinara ili sa jednim posjetom na jedan naš sastanak, sada radimo jednu pauzu do devetog mjeseca, jer je većina ljudi na godišnjem odmoru, ne možete dobiti sve informacije. Ali za to postoje službene web stranice, gdje možete na više jezika. Sada već imamo i na hrvatskom jeziku dosta materijala. Možete dobiti sve potrebne informacije koje su javne i koje su službene. Neslužbenih informacija uvijek možete naći, službenih pljuvača na firmu uvijek možete naći, raznih blogera, pametnjakovića koji iz svoje sobe nisu se ni maknuli, a znaju bolje nego junitski o svemu ovome i pišu svakojakve izmišljotine. Mi smo se odlučili prošle godine otići u park u Marinu Gorka, 65 km od Minska i uvjerili smo se u ovu tehnologiju. A sada 4.8. ćemo ponovo biti, 21 osoba sa naših prostora putuje i ja vjerujem da ćemo se svi moći provozati, dobit ćemo karte sa ovim vozilima i moćemo slikati, snimati sve ono što nam bude interesantno. Tako da ćemo iz prve ruke moći se provozati, osvjedočiti o ovoj tehnologiji, vidjeti to sve uživo i to će biti jedna, jedan, jedan, veliki doživljaj, pogotovo za one, ovi 19 ljudi koji će prvi puta ići na, na jednu takvu promociju, odnosno jedan takav Fest. Dakle, vrlo brzo idemo, a na Festu i drugi dan u hotelu Peking u Minsku, ćemo imati i jedan seminar. Nadam se da će opet biti gospodin Junicki, jedan i od predavača, i da ćemo dobiti puno novih informacija o svim događajima. Mi se sada nalazimo u 12. fazi i ne znamo kako će ići dalje, jer se sada pregovara i evo ja ću ovdje malo i povećati ove vijesti. Mislim da će se ovako sada malo bolje vidjeti. Dakle, govorili smo da kompanija Skyway razvija jedan vlastiti blockchain sistem, odnosno stvara si jednu vlastitu kriptovalutu. To su radili sa švicarcima. Međutim, ispostavilo se da previše informacija trebaju dati toj švicarskoj firmi i suradnja sa njima je prekinuta iz razloga što Junitski nije htio da izvan kompanije ljudima, firmama daje neke jako važne tajne informacije. Što je razumljivo jer ova tehnologija će se čuvati koliko god je moguće da bude što više sačuvana da što duže sačuvamo liderstvo u čitavom svijetu i zato je junitski odlučio da se vlastita, vlastitim snagama na ovom području imaju stručnjake ili su zaposlili stručnjake koji će u SkyV-u dakle razvijati to je što se tiče blockchaina. Vjerujem da ćemo za dva tjedna znati više informacija kada i kako će ići. Znamo da nam je predstavljeno da će budući projekti koje ćemo mi financirati, isto crowdfundingom, ići da 20% ide token, a 80% dionica i na taj način će biti svima interesantno ulagati u ovakvu vrstu investicije. Što nas može motivirati i što nas motivira da kupujemo ove dionice? Rekao sam, mi smo u 12. fazi, u 15. fazi će biti najmanji popust. Dakle, kako popust raste, tako vrijednost vaših dionica koje ste kupili, koje već plaćate, raste. Smanjenje rizika. To znači da svaka faza dovodi do toga da se rizik smanjuje jer kompanija napreduje prema 15. fazi kada će biti kompletno izgrađen i Ekoteknopark, predstavljeno na dvadesetak svjetskih sajmova, prodane ciljani projekti i počinje se znači, raditi kapitalizacija. Motivira nas da ćemo moći naše dionice na svjetskoj bursi prodati. Ako ste ih kupili dovoljno, onda ćete ih moći prodati. Postotak ili cjelokupni iznos dionica, to će biti vaša odluka. Zatim, ovo je Google prijevod, zato možda nije baš tako dobro napisano tržište trećih strana, Unitski je u pregovorima sa velikim fondovima i sada imamo tri fonda sa kojima se pregovara. Jedan investicijski fond je najozbiljniji kandidat da preuzme jednu, dvije ili možda preostale tri faze. Još uvijek stvarno nemam informacija i to čuvaju za EcoFest. Koliko i da li će prodati? Po svakoj logici mi očekujemo da će prodati nekoliko faza, jer je 11. faza je bila prodana velikom investitoru. Tako da ćemo vidjeti. Radi jasnoće ćemo malo proći ove popuste, od pete faze skyway Dakle, u petoj fazi imali smo prodaju 5 milijardi dionice i investicije od 7 milijuna dolara. Tu je diskont bio od 1 do 200 do 1 naprema 640, što znači da je 0,0024 dolara bila dionica. U osmoj fazi je bilo 7,5 milijardi dionica prodano, ulaganje je bilo 20 milijuna dolara, popust od 1, 125 do 1,300. A cijena dionica je bila 0,0068, znači već puno više. U devetoj fazi 7 milijardi dionica, 25 milijuna dolara, a popust se kretao za 1 dolar, dobili ste 100 dionica do 225. E tu je cijena već bila 0,0092 dolara. U desetoj fazi 5 milijardi dionica, isto 25 milijuna dolara, popust od do 1,75 do 1,175. 0,012 dolara je bila dionica. 11. faza nismo mi kupovali, to je prodana velikom investitoru, on je uložio 25 milijuna dolara, dobio je 4 milijarde dionica. Po cijeni od 0,018. U 12. fazi imamo za prodaju 3 milijarde dionica, što je isto 25 milijuna dolara ulaganja i popusti od 1,40 do 1,80. I tu je već cijena 0,022 dolara. E sad, ovdje nemamo 13. i nemamo 15. fazu. Ja sam u čet regionalnih voditelja postavio to pitanje, ali do ovoga webinara nisam dobio odgovor, gdje je nestala 13. i 15. faza. Da li je moguće da će 13. i 15. prodat pa ostaviti nama 14. još? Moguće i to. Evo kako budemo dobili informaciju, to ćemo reći na sljedećem webinaru, a najkasnije za dva tjedna ćemo vjerojatno znati to. Uglavnom, u 14. fazi milijardu i pol dionica, ulaganje isto 25 milijuna dolara, a popust 1.25. Znači za dolar se dobiva 25 do 50 dionica, a cijena je već 0.04. E sad, matematičari mogu izračunati koje je kupio u 7., 8., 9. i 10. fazi, koja će već znači biti cijena više struka. Uglavnom, ovdje možete i vidjeti, dakle u 12 fazi 3 milijarde dionica, tu je sigurno više od pola već prodano, po meni već 15 milijuna dolara. Dakle, možda još jedna milijarda dionica, u 14 milijarda i pol. Znači tu je negdje 3-4 milijarde dionica je ostalo za prodaj. A, to me uvijek često pitaju, evo da smo sad tu imali 13. i 15. fazu, znao bi vam točno reći koliko je dionica ostalo, ali evo neka bude malo i e, pitanja još i za e, sljedeće. Uh, ono što je još interesantno, nama jako važno, a to je da je delegacija Jekaterinburga, koji su bili sada nedavno u Ekotehnoparku, znamo da za ponovim za one nove, za četiri mjeseca će se znati točno da li će dobiti Expo 2025. Inače, uh, što je, što je taj ekspo, pa ovako, e, zamjenik gradonačelnika uprave Jekaterimbuga za kapitalnu gradnju Aleksej Belišev je govorio na sjednici međunarodne izložbe inoprom koja je posvećena za stvaranju pametnih gradova izložbi 2025. Dakle, e, o takvim izložbama će biti riječi. I ako Ekaterimburg dobije, oni su već se pripremili da uzmu između 3,5 i 5 milijardi dolara vrijednosti projekte od skyway jer im je to i za taj ekspo da predstavljaju pametne gradove, jer Skyway je tehnologija pametna, znači autonomna, koja nema vozača. Vidite da ova vozila u gradu znači ide, ide, potpuno automatizirano i s time se oni žele još jače i predstaviti i zato im je to puno, uh, puno više doliči jednom gradu da napravi to, a do 2025. imamo, evo, ajmo računamo od početka 2019. Znači šest godina, za šest godina mogu čitav grad uh, uh, izgraditi čitav, čitav, mrežu u čitavom gradu i na taj način se predstaviti čitavom svijetu. I mislim da, ne mislim nego oni to kažu da ako to dobije onda definitivno odluka je za Skyway. A 3, 4, 5 milijardi dolara prometa u Rusiji napraviti, mislim da će to biti jedna super investicija i Skyway će tu dobro profitirati. Osim toga, upravo ovaj Unibus koji vidite, ja sam u tom Unibusu sjedio, imamo snimljeno i videomaterijale. Naravno, dok je još bio dolje, nismo se još vozili. U 4220 T2 Unibus prima 48 ljudi, i njegova nosivost je 170.000 putnika u satu. Ne jednog, nego naravno više povezanih dakle, na ovoj dionici, odnosno toj pruzi. Sada se vrši testiranja jedna nezavisna akreditirana organizacija u suradnji rade testiranje i certifikaciju i standardizaciju. Mi bi rekli homologaciju, jer ne smijemo zaboraviti da su sva ova vozila potpuno nova, dakle ne postoje još nigdje u svijetu i kao i za automobil, kao i za jednu biciklu, trebaju dobiti sve potrebne dozvole certifikaciju, a pogotovo je to osjetljivo područje jer se radi o prijevozu putnika. Dakle, moraju ispitati sve sigurnosne mjere, provode se provjere sukladnosti, masa i dimenzija već primjerena, dakle dobivena je za to dozvola, ispit čvrstoće, električna sigurnost i sve ono što je ostalo potrebno, a ja vjerujem da će sa velikom radošću Skyway uskoro objaviti da su dobili sve te dozvole, pa TÜV certifikat, jer su i za ostala vozila isto to sve dobili. I mi sada već možemo vidjeti da je naš novac dobro uložen, jer vidimo da projekt izuzetno dobro napreduje. Ja znam da bi mi sve, svi htjeli da je jučer već kompanija izašla van na burzu, ali ide se sve jednim redosljedom. Mi sudjelujemo zajedničkim snagama. Svaki onaj koji je investirao i 25 dolara mjesečno koji danas uplaćuje, i on sudjeluje jer je sudjelovao u, ne znam, u jednoj bravi ili u jednom prozoru u tome ili je nekom radniku platio mjesečnu plaću. Dakle, svaki investitor kod nas je izuzetno važan i izuzetno se pazi na njega i trude se u kompaniji svima znači dati jednako pravo. Zatim imamo jednu informaciju iz Ujedinjenih Arabskih Emirata. Vidjeli smo sada već drugi video je snimljen. To je već drugo izaslanstvo koje je posjetilo Eko Tehnopark. A to su bili predstavnici iz poslovnih krugova zemalja Perzijskog zaljeva i američkog sveučilišta Šarjahon. To je inače jedan od razvijenijih dijelova iako Emirati su, inače, kao i država jedna od najbogatijih na svijetu, ali to je blizu Dubaja, taj grad, i oni su došli da se dogovaraju oko projekata. I da ponovimo, Argentina će potpisati jedan novi ciljani projekt za teretni program, sada osm. Možda ćemo i snimiti to potpisivanje, ako bude javno vani, ako ne unutri, opet će biti službeno. I znamo da Švicarska se odlučila i Švicarska potpisuje isto svečano jedan ugovor za Unibike i to će biti prva Unibike izgrađena staza općenito u svijetu, a naravno i u Europi i u Švicarskoj. Što će svim budućim državama, gradovima, dati jedan vjetar u leđa, jer će svi reći, pa ako se Švicarska odlučila, onda mislimo da je to prava stvar. Jer kad se Indijci ili Indonezija odlučila, onda su rekli, pa šta oni znaju o tehnologiji. Već kad su Emirati odlučili, znamo da Emirati uzimaju samo najskuplje i najbolje, onda su se tu mnogi zapitali, pa ako se nekom Arapu isplati uložiti milijarde, Znamo da je u Dubaju, u Abu Dhabi u milijardu i pol dolara uloženo. Sada ćemo valjda dobiti uskoro i informacije o pruzi Abu Dhabi dubai koja će služiti i kao prezentacijski drugim potencijalnim investitorima za ciljane projekte, a i naravno za redovitu vožnju putnika. Ono što je interesantno za ove naše projekte, je da osim što su puno povoljniji financijski za izgradnju i održavanje od svih postojećih konkurentskih, konkurentskih u navodnicima, dakle drugih oblika prijevoza, tako je bi bilo pravilnije reći, kompanija Skyway nudi jedno jedinstveno rješenje da za održavanje je daleko ispod cijene od, od svih ostalih vrsta. Dakle, vi ćete se puno jeftinije provesti sa ovim nego recimo sa metrom ili nekim klasičnim putničkim vlakom. <gled> Jer ne troše fosilna goriva, idu na struju, dakle najjeftiniji oblik prijevoza. Laka konstrukcija će se graditi, na Junitski je to predstavljao više puta jer tada je održavanje i izgradnja te konstrukcije jeftinija i 6 do 8 putnika koji će putovati brzinoma do 500 km na sat. Naravno, međugradski promet, jer u gradu znamo da ova vozila voze maksimalnom brzinom od 150 km na sat. I to je ono što drugi nas jako promatraju, prate dobro je da su još skeptici, ali kad se počne izgrađivati, onda će već i biti kasno njima, jer Skyway će je jačati sa svakim novim potpisanim ciljanim projektom. Već preko 120 ciljanih projekta je ili potpisano ili u fazi završnih pregovora, a očekujemo evo, i nove projekte u Europi. Evo, informacija da u Talinu je potpisan i zadnji sporazum i tamo se već vade zadnje dozvole za izgradnju i možda će Talin, Weston i glavni grad biti jedno od prvih gradilišta u Europskoj uniji što me posebno veseli jer kao što smo rekli da ćemo u Dubaji ili Abu Dabi otići slikati, snimiti izgradnju. Tako imamo plan i e, otići u San Petersburg i Tallinn, Estoniju. Baš ima i tamo e, kruzer koji vozi ta odredišta. I isto malo tako obići i poslikati. <clears throat> I mislim da će to biti isto jedna e, fantastična destinacija. Imam još jednu isto važnu informaciju. Što se tiče putovanja u Minsk, već se zna, drugoga idemo. 11 ljudi ide iz Zagreba avionom preko Varšave, a 10 ljudi iz Budimpešte, odnosno Kristijan će ići Beograd Budimpešta, ali ćemo se tamo u istom avionu naći. I iz Budimpešte direktno za Minsk, drugog putujemo. Četvrtog će biti Eko fest petoga će biti seminar i šestoga se vraćamo nazad. I tu smo već kupili sve ulaznice, karte, hoteli su rezervirani, tako da će to biti sve. Nemam informaciju Dino za Helsinki, ali negdje sam čitao da je to jedan od planova i da razmišljaju o tome. Treba reći, znati, da postoji jedna velika e, količina investitora, da tako kažem, veliki broj ljudi koji su iz Finske investirali u Skyway projekt. Ja sam ih vidio u tehno parku, oni rade sa firmom SVIG, dakle, ne sa Skyway Capitalom, i ima nekoliko tisuća investitora i sigurno sam da će oni se pobrinuti i doći do nekoga u vladi u Finskoj da se i takvi projekti jel, naprave. Informacija koju sam htio podijeliti sa vama je da dali smo jednu informaciju pa smo onda ušutili za Berlin, za Inotransaja gdje će biti predstavljeno Unibus vozilo koje može potegnuti do 500 km na sat. To će biti od 18. do 22. čini mi se. Ne, 18. do 21. 9. I mi smo odlučili organizirati tamo put. Nažalost, onaj prvi pokušaj da vam nabavimo karte za 20 do 30 eura nije uspio, ali kao što sam i saznao, bila je cijena 21 euro ali samo u jednom pravcu. Dakle, tamo i nazad bi bila 42 eura. Sadašnja karta avionska iz Budimpešte je između 60 i 80 eura, ali povratna karta. Dakle, to nije skupo. Mađari, većina njih će ići da ne ostanu ni jednu noć. Dakle, oni su odlučili da se ide ujutro, da se obiđe Inotransaja, na večer 20 i prvog, znači to je 21. Uh, oni će biti na svečanom seminaru, poslije toga zabava i oni u pet ujutro idu na aerodrom, sedam leti avion nazad za Budimpeštu. Uh, ja sam odmah rekao da to kod nas ne dolazi u obzir, to će ljudi dolaziti iz Dalmacije, iz Slovenije, jednostavno nema smisla uh, da ne ostanemo tamo. I ja sam rezervirao, danas sam dobio poziv iz Berlina, iz hotela, kako se zove hotel. E, to je na samom aerodromu, Meininger hotel, čini mi se. E, našao, odnosno rezervirao sam 30 mjesta. E, za dva noćenja bi cijena bila sa doručkom oko 150 eura. Tako da bi trebao povratnu informaciju, računajte avion 60 do 80 i hotel 150 eura za dva noćenja. Išlo bi se 20. a 22. bi se išlo nazad. Hotel sam mogao rezervirati sada besplatno uz mogućnost otkazivanja, a avion ne mogu, avion moram odmah platiti. I zato bi evo molio da vidite razgovarate sa ljudima i da mi javite povratnu informaciju da skupimo, dakle imamo za 30 ljudi, to je 15 soba sam dvokrevetnih rezervirao. Možemo to napuniti, može manje. E sad već nakon te rezervacije je bilo 20% skuplje. Inače, jedan običan hotel košta u Berlinu 300 eura po noći. Nevjerojatno, ali istinito izuzetno su cijene, ne znam gdje su tako otišle. Hostela ima, to nije problem, ali ja ne znam da li bi vi željeli biti u hostelu sa 6 ili 8 kreveta. To nije, nije, nije problem rezervirati, ali mislim da. To nije baš po volji. A ovako, ako idete u paru, dvije, četiri osobe, onda možete u skoro svakom hotelu naći. Ali za grupno, ja sam dva dana proveo ovdje, žena me nekoliko puta došla provjeravati sa kojom se dopisujem, jer nije vjerovala da toliko tražim hotele. Ali zbilja, evo još uvijek nisam ugasio laptop, već četvrti dan, su mi tu jer tražim i alternativu, ali mislim da je to ipak ok cijena, dakle 150 eura za dva noćenja sa doručkom, za 9 eura se može i polupansion, ručak ili večera, ili ručak ili večera i sve zajedno, mislim da nema potrebe, dovoljan je doručak, da to ostavimo ovako, evo pa možete mi se javiti, 30 ljudi mi se javilo, za onaj prvi puta, ali ovo su sada drugi uvjeti, pa vidite i evo čekam da, da mi se javite za tu informaciju. Ajmo reći do sljedećeg ponedeljka da to remiziramo, da vidimo koliko će nas ići. Ovo je Budimpešta avion, možete vi ići iz nekog drugog grada, iz Zagreba ili Zadra ili ne znam Beča. A meni se javiti za hotel, dakle, postoje razne opcije. Ili sami kupiti avionsku kartu iz Budimpešte, dakle, bilo kakav dogovor, sve možemo riješiti. Evo, danas je bilo dosta informacija. Biće ih još, vjerujem. Malo da pričamo i o projektu. Uh, oni koji su već to čuli, jel, mogu nas i napustiti, mogu i slušati kako žele. Uglavnom, sljedećih još 15-20 minuta bi malo uh, rekao uh, o ovom projektu. Skraćeno, da ne prekardašimo vrijeme. <gled> I da kažem neka svoje viđenja uh, zašto sam ja investirao u Skyway. Zašto nisam prvi dan odmah investirao i rekao svakome? Pa vi znate da postoje razne ponude dnevno i dobijamo nekada dobijemo dvije ponude, nekada deset ponuda za određenu investiciju i meni je najvažnije bilo od svega da se ja osobno uvjerim jer ima jako lijepi powerpoint prezentacija i ponuda raznih poslova ali kada odete i uvjerite se ja sam otišao u Berlin pa sam otišao u Latviju u Rigu kasnije već kad smo već ozbiljno radili bili smo i u ekoteknoparku u Minsku upoznali smo sve ovih sve članove upravnog odbora u kompaniji i vidjeli smo da je to stvarno pravi projekt, ozbiljan, i vidjeli smo da redom se ostvaruju svi planovi, neki planovi prijevremeno, neki sa nekim zakašnjenjem, ali to je normalno. Dakle, eh, oni su potpisali ciljene projekte već u, čini mi se, u devetoj ili osmoj fazi, osmoj, da, <kuh> a u prvot, prvotni plan je bio od 15. faze da se napravi na, na projekat e sad prodaja dionica nije išla u tri godine sad smo već u četvrtoj godini i Aha... 15. pa puno informacija je informacija bilo ljubomire, tako da bit će snimljen sutra prestora na youtube da stvarno sada ne ponavljamo Uglavnom, vidjeli smo da je to stvaran projekat i onda uvijek bude smiješno kad pročitate na internetu kada neki partner napiše da je ne znam to piramida, da je skam i tako neke stvari. Jer ispadaju smiješni ljudi. Pišu o nečemu što nemaju pojma, a da dođu u eko park ili da vide malo ozbiljne delegacije, tu dolaze milijunaši, milijarderi, dolaze ministri, e, vanjski poslova, ministri Prometa, e, bio je i predsjednik e, ovoga e, ist, jedne države, ne mogu se sad sjetiti, Kazahstana. Dakle, e, čekaju i Medvedeva da dođe. E, on je prihvatio pozivnicu, samo još nije određen datum. Dakle, puno različitih ljudi dolaze i vide ovu tehnologiju. Kasnije ulažu velike novce po milijune, čak i milijarde dolara. Ako se njima to isplati, ako su se oni uvjerili da je to dobro, šta bi rekao onda ja kao mali čovjek sa svojih nekoliko stotina ili nekoliko tisuća dolara investicije. Pa mislim da je to sasvim ispravno tako i razmišljati da ako neko toliko veliku količinu investirao i vjeruje taj projekat i danas sutra će se to i graditi, onda mislim da nemamo o čemu više govoriti da je to jedno, jedna informacija koja nam je svima važna. Mi danas u svijetu nemamo riješen problem, problem zagušenja gradova, prometnica, dakle sve je to izgleda moderno u Europi, Americi, tako nekim Hong Kong, Singapur, Australiji gradovima, ali Indija, Indonezija, ne znam, Vijetnam i tako dalje, mnogoljudne zemlje nemaju riješen taj problem. I ljudi moraju čekati nekada danima da se ukrcaju na jedan od ovakvih vlakova. I to je jako važno. Za sve jer Skyway ulazi na mala vrata i nudi postojeća rješenja za određene dionice. Tako da se rasterete te prometnice da putnici počnu koristiti Skyway kao što i metro se koristi da se ne e, voze u gradu na, na asfaltu da se smanji znači, ta guža. I to je svrha i cilj Skyway-a, a naravno kad jednom uđe na mala vrata, onda će se raširiti, pa će i drugi tražiti, pa drugi, druga ulica, pa ovo povezivanje grada, pa međugradski, pa drugi gradovi, druge zemlje, i onda nam neće više trebati nikakva reklama. Postojeća infrastruktura znamo da je zastarjela, ne isplati se ulagati, zatim ovi vlakovi nam zagađuju okoliš, a znamo da Skyway na čelu sa Junickim ide na to da sve to bude čisto, da nema nikakvog zagađenja. Junicki je dosta radio, već od 2001. je imao jedan Tesni park u okolici Moskve i puno su ulagali u to. Međutim, za ovakav jedan veliki svjetski projekat je bilo potrebno između 350 i 400 milijuna dolara i to sa investitorima, s poznanicima nije uspio. Obišao je sve banke, sve fondove, znate ako imate jedan novi projekt, da je ne znam kakav projekt, nitko vam ne vjeruje dok se to ne pokrene. Kao što ni Tesli nisu vjerovali, kao što mnogim naučnicima nisu vjerovali tako ni njemu. Ali kada su ti naučnici napravili nešto, napravili jednu revoluciju, onda, onda danas svi koristimo struju. Znači, ali dok su izmišljali ili žarulju, dok Edison ne znam koliko je tisuća puta je isprobavao dok nije naišao na Wolframovu nit i dok nije izumio tu žarulju. I mogli su mu svi reći odustani, stavi, evo koliko si probao, pa ne ide. Ali evo, još uvijek se Wolframove niti koriste, već ne znam koliko, 100 godina ili više. I danas smo svi zahvalni tome. Skype je jedna nova tehnologija koja ima niz prednosti u odnosu na svaku drugu. Prvo rekao sam, puno je povoljnija. Zatim vidite, to je podignuto na 10-15 metara visine. Znači, ne, osim što ne zagađuje okolinu, ne uništava prirodu. Dakle, divlje životinje, domaće životinje, put, pješake, bicikliste, dakle ne postoji mogućnost da ovo vozilo udari pješaka jer stvarno ako bi neko htio izvršiti samoubojstvo morao bi biti neki planinar da se popne na to vozilo a osim toga ova pruga će biti označena i svaka opasnost na pruzi će nekoliko kilometara ranije biti zabilježena. Dakle moći će vozač, sad govorimo o međugradskom prometu 500 km na sat, primijetiti opasnost i zaustaviti vozilo, jel, ako bi se baš neko popeo gore i želi izvršiti samoubojstvo. Niz je prednosti, jako je dobra aerodinamika, puno manje troše goriva u odnosu na sva druga vozila i to je, to je ono što zabrinjava sada ostale proizvođače vlakova, aviona i, i ostalih vozila. Sama tehnologija je konstruirana da budu kotači, elektromotori, na taj način puno manje trenja, manje električne energije se troše i neusporedivo manje sa fosilnim gorivima. Ako je vozilo podignuto, na šinama je kao da leti, vrtlog zraka se ne i puno manji je koeficijent otpora zraka. Kategorije vozila su rekli su međugradski, gradski, teretni i tu će se sve više i više paleta. Evo vidite, ove godine su stavili u Eko Tehnopark Unicar, vozilo sa 18 mjesta, koja se može isto produživati, Unibus sa 48 i još do kraja godine će staviti Unibus sa 8 mjesta koje Juri 500 na sad. Dakle, tri nova, apsolutno nova vozila ove godine postavljeno i radi se certifikati na pruzi će biti solarne i vjetroelektrane koje će opskrbljivati sa električnom energijom mogu se povezivati razni razne otoci uvale mora rijeke po, po, preko rijeka dakle nema nikakvih prepreka ne moraju se graditi skupi tuneli i skupi vijadukti koji traju godinama izgradnja kasnije 25 godina vraćanje kredita, bit će lake stanice gdje će putnici moći doći, bez čekanja, zna se u minutu kada će stići vozilo, ulaz, izlazak je kao da ste ušli izašli iz tramvaja, dakle nije neophodno raditi neke pripreme, nego jednostavno uđete kao u tramvaj ili autobus teretni program isto se može implementirati u sva postrojenja u tvornice u skladište gdje je skladišta natovari da li je to europaleta da li je to roba tekuća plinovito stanje rasuti teret znači sve se može na taj način i normalno ukuca se adresa i teret ide sam od sebe ne morate razmišljati gdje i kako. <hle> Niz je prednosti na obroncima planina uvale rijeke može se izgraditi i neumetano, dakle, kroz prirodu, vrlo brzo i sigurnije od bilo kojih drugih vrsta prijevoza. Evo neke slike. Problem luka. Evo rekli smo da su luke jako opterećene, pogotovo ove velike. U Indiji, Indoneziji, pa u Emiratima, gdje se čeka po 20-30 dana, a ovo je rješenje gdje za 17 sati jedan veliki teretni brod se može istovariti sa svim teretom. Isto tako i utovar, dakle, za dva dana brod može putovati dalje. Tamo da mornari malo izađu, popiju nešto i mogu nastaviti dalje. Ili odu na kau sa svojom kolegicom, jer znamo da mornari u svakoj luci imaju kolegice. Cijena koštanja, rekli smo, neusporedivo manja u odnosu na sve ostale, održavanje, sigurnost, znači sve ima niz prednosti. Kompanija Skyway prvi put izašla na Inotransaja 2016. u Berlinu i evo sada drugi puta ćemo opet biti u Berlinu, svake dvije godine se održava taj veliki međunarodni sajam. Ovo ovaj je sajam bio u Dubaju, mislim da je bio 15. po redu, tu su i potpisali ugovor da su Arapi kupili jednu fazu. A vidit ćemo sad ove preostale tri faze, da li će nama ostaviti još koju fazu ili će sve prodati, to ćemo vidjeti. Evo Eko Park na 35,8 hektara, područje u Bjelorusiji, blizu Minska, i tu se radi certifikacija, primanje delegacija, jer ako bi Junicki išao sa katalogom u ruci, onda nek, ne bi nikome ništa prodao. Ali kad delegacija dođe vamo, sviđa im se projekt, pošalju svoje stručnjake, oni ispitaju, nakon toga ide narudžba, potpisivanje i onda ide projektiranje i proizvodnja i realizacija. <kuh> Bilo je oko 5000 ljudi, sada iz sigurnosnih razloga smiju samo 6000, dakle neće biti 10 kako se najavljivalo, 6000 ljudi, a 2100 ljudi će se moći provozati i morat ćemo stati u red da i mi dobijemo šansu. Ovo su sve snimke iz ekoparka, evo jedan juni bus izvana iznutra. <kliči> Zatim Unibike, jedna kao bicikla, možete okretati pedale pa trošiti kalorije, proizvoditi struju, a inače izuzetno dobro vozilo za putovanje, kao turistička destinacija, obilazak grada, nacionalnih parkova, prirodnih rezervata ili jednostavno putovanje. Krenete iz jednog grada pa u drugi, obilazite Budimpešta, Prag, odete malo Bratislavu, pa ne znam, Minhen, pa se vratite Beć, Ljubljana, Zagreb, Beograd, možete sve obići sa Unibike-om. <coughs> Unicar, vozilo koje ćemo sada vidjeti uživo, predstavljeno u Minsku, kasnije u Moskvi na sajmu. I ovo je primjer izgradnje jedne dionice projekt za Budimpeštu, pa projekt za Australiju, tamo se već od 2012. znači šest godina se razgovara o projektima, vade se dozvole, potpisani projekti u Indiji, imamo u Indoneziji, 10 projekata, 42 milijarde, zatim pametni gradovi, oni su posebno interesantni u Indiji, zato Indija je organizirala jedan takav stručni summit gdje je pozvala sve potencijalne izvođače i Unitski je bio jedan od pet i tamo je dobio ovu diplomu jer mi imamo projekt za izgradnju takih gradova. Dakle, to su pametni gradovi, pametne zgrade, kuće, okućnice koje troše minimalno energije, to su vjerojatno sve ekološke kuće. I znamo da Indija 90 takih gradova, evo sad je bilo u vijestima, da Indija je već počela sa ozbiljnim pripremama za izgradnju. Svi ovi 90 gradova je isprojektirano, pripremljeno, 500 milijuna ljudi žele staviti u te pametne gradove u sljedećih nekoliko godina i naravno modernizirati zemlju. Znamo da Indija želi biti najjača ekonomska sila, nekim segmentima je već Kinu i prešla. Imaju milijardu 300 milijuna ljudi, ima mnogo milijardera, industrija se razvija, isto su išli jeftinom proizvodnjom, prodaju i stvarno se razvijaju. U Dubaju imamo plan izgraditi 1,5 milijardu dolara vrijednosti pametnih gradova koji će biti međusobno povezani sa unibusevima. I na taj način je riješen problem kako doći do svog stana sa kopna. Jer u Dubaju ima puno takih umjetnih otoka. Znamo da je zemljište tamo, ne, nema ga više. Znači oni već stavljaju i pjesak sipaju u more i na taj način se šire, rade te umjetne otoke koliko god je moguće, a ovo će biti isto jedna interesantna stvar tamo. <gled> pa onda kod je Lame projekt koji se planira izgraditi i ima dosta zainteresiranih zemalja, Brazil, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Kazahstanu tri projekta italija dva njemačka jedan švicarska će sada potpisati san marino evo zanemarili smo san marino a oni su isto bili već dva puta poslali su jednog od najboljeg projektanta iz italije koji je bio oduševljen i rekao je da je ovo najbolji projekt za san marino koji je netko uspio izmisliti i da san marino jednostavno ne treba tragati za drugim alternativnim rješenjima. Turskoj projekt, to je onaj mali projekt, 10 milijuna dolara vrijedan od grada do e, skijaških centara. I u Argentini teretni projekt od rudnika litijuma do proizvodnje. Znači to će biti tekući, tekućina, jel, litijum i e, za prijevoz, znači na tim nedostupnim mjestima u Argentini isto ima valja tih džungli. Evo u 2018. je godina za početak gradnje. Ja vjerujem da ćemo neke osnovne informacije i gdje se gradi dobiti sada za dva tjedna. Evo koliko smo čekali godinu dana pa šest mjeseci, evo sada je to već neki dva tjedna pa smo u Minsku da vidimo kako to ide. Što se tiče paketa, evo možemo reći ukratko. kratko, svako onaj ko se registrira u Skyway Capital, registracija je besplatna, treba odmah napraviti verifikaciju, neki osobni dokument, najbolje osobna iskaznica, ako je državljanin Europske unije, ako nije, onda treba još jedan dokaz, neki račun od režija ili uslikati, sve ide u JPG formatu, nemojte PDF stavljati, uslikati izvodi iz banke ili od osiguranja i nešto, dakle da ste dokaz da živite na toj adresi. Jedna nova informacija, uskoro će se pojavljivati kompanije u Europskoj uniji koje će raditi te takozvane kits dokumente. To znači postaviti osobnu ili pasoš putovnicu i račun od režija to će kompanije raditi. Neovisne kompanije će raditi za recimo Skyway i tako, tako druge kompanije. To je jedna novost koju sam jučer dobio, ali za sada Skyway ćemo direktno davati. Tu su paketi raznih veličina. 1000 dolara, 600 dolara, pa dječji 65 dolara ili 150 mjesečno. Dakle, možete neke pakete odjedno, neke na rate. Imamo premium pakete od 50 000 dolara, 25 000, 25 000 i u back office -u si možete sve vidjeti. Na rate imamo od 25, 50, 100, 200, 500, 1000, 2500 i 5000 dolara. Svako može imati jedan ili više paketa. Uvijek je bolje imati jedan veći nego dva manja, jer dobije se više dionica. A ove pakete na rate, ako platite ove četiri najmanje paketa, prve dvije rate odjednom, dvostruke iznos, onda dobijete ekstra bonus. Moguće je da će ova 12. faza biti i posljednja, moguće da će biti još jedna, a ne vjerujem da ćemo imati još tri faze, mislim da će to Unitski prodati velikim investitorima. Kako je najavio da je moguće da se proda jedna, dvije ili tri faze, to je službena najava. Ovo je tablica. U tablici možete uzeti isto pakete jednokratno bez mjesečnih rata od 15 dolara do 150 tisuća. Tu je najnepovoljniji diskont, vidite već najmanji paket je 17, 23, a najveći je 80, sa 150 tisuća dolara. Kako kompanija bude završila svi 15 faza, onda se rade pripreme na burzu, već su prije skoro dvije godine napravili one osnovne pripreme i prijave na burzu a moguće da će već sljedeće godine kompanija izaći van na burzu. Ako bude 3-4 veliki projekata već u izgradnji i takav će biti obim da će morati, kako kaže Sergej Sibirjakov, mi ako i ne želimo, morat ćemo izaći van na burzu. New York neće ići, idu na londonsku i tokijsku burzu, da li će odjednom ili jedan po jedan, to sada nije bitno, ali sa cijenom od 1 dolar izlaze van, tako je odlučeno, dakle to nisu mijenjali. Ne znam za projekt u Austriji, govorilo se da je predsjednik Austrije čekao jedan projekt za Beč i napravili su mu, ali ne znam iz kojeg razloga, nije još ništa konkretno, ništa nije finalizirano, ali da je bilo pregovora, to, to znam da je bilo znači za Austriju. Evo, 21 je sat, prošlo je točno sat vremena, i za kraj bih se zahvalio što ste me poslušali. Bez obzira što je ljeto, evo mi smo u toku sa vama bit ćemo još i do Ecofesta, poslije toga idemo malo na godišnji, ali uvijek ima mladih ljudi koji stignu doći do kompjutera, napraviti jedan webinar i dati informacije. A u e, Skyway e, e, Facebook grupi tamo ćemo sve važne informacije, pa i one malo manje važne, isto tako dati da budete u toku i pratite službene web stranice. Vidjeli ste da već i na Hrvatskom nakon dan dva idu informacije kao i video materijali što se objavlju. Hvala lijepo još jednom. Želim vam ugodnu večer i vidimo se, čujemo se nekom drugom prilikom. Lako noću.